Dobar dan svima prisutnima. Pozdrav predlagateljici, državnoj tajnici, poštovanom potpredsjedniku Državnog sabora, poštovani prisutni, nadasve. Dakle, pred nama je zakon koji smo doista čekali da bude sa omnibus direktivama usklađen. Mogli smo to napraviti puno ranije, skoro 2 godine ranije, ali to nismo učinili, ali dobro, danas imamo to što imamo. Uvodno čuli smo i nekoliko političkih rasprava na sam zakon, što zakon ne obuhvaća. I sama se pridružujem tim raspravama, dakle u vremenu u kojem živimo, doista kada smo potrošači svi, mislim da bi upravo to što smo tako dugo čekali ovaj zakon trebala biti pouka da one stvari koje danas nisu definirane Zakonom o zaštiti potrošača, da se počne razmišljati kako ih regulirati u buduće. Dakle, dobar smjer nam je utabala i Biljana Borzan kada je na nekoliko načina i kroz EU parlament utjecala na to da su se zapravo zaštita potrošača ovdje u Hrvatskoj počela zapravo na neki način štititi i da su potrošači počeli biti obavještavani o načina zapravo na koji način ih se vara, ali istovremeno na koji način se mogu zaštititi od tih prevara. Zadnja, dakle, jako dobra pobjeda koja je izvolijevala u Europskom parlamentu govori o tome da se oglasi koji se plasiraju putem EU platformi ne mogu koristiti u svrhu prikupljanja podataka, osobnih podataka onih koji ih konzumiraju. To je još jedna pobjeda, ali opet nama upozorenje, kaskamo za nekim stvarima. Što se tiče potrošača, isto tako je posebno važno napomenuti da moramo biti zaštićeni u vrijeme posebnih okolnosti, kao što su kriza, kao što je inflacija. Dakle, preporuka Europske komisije je da to bude na razini 1,5%. Vidimo da smo daleko od toga, a i hrana i energenti koji bi trebali biti barem donekle zaštićeni sa smanjenim PDV-om, o tome vlada putem zakona očito ne razmišlja. Što se tiče konkretnog zakona o zaštiti potrošača, možemo reći da će se njime zabraniti plasman robe različite kvalitete na naše zajedničko tržište. To je sve u redu. Međutim, onaj provedbeni dio o kojem sam već pitala gospođu tajnicu, dakle, gdje vi imate za provedbu nadzora kvalitete proizvoda na jednom većem području jednog inspektora koji nije adekvatno praćen i educiran na području internet trgovine, ne može garantirati da će ta provedba biti uistinu moguća na način kako je to željeno. Isto tako, sa aspekta udruga koje pokrivaju i koje su zaprimile više od 20.000 pritužaba prošle godine, zaprimila je i pučka pravobraniteljica oko 88, govore o tome da i udruge za zaštitu potrošača moraju biti većim dijelom potpomognute iz strane ministarstva. Zašto? Jer nije dovoljno samo financirati udruge. Potrebno je platiti čovjeka koji će raditi u prostoru općine ili grada ili županije gdje će se pružati informacije potrošačima. Dakle, te osobe koje rade u udrugama, ministarstvo, stojim još uvijek na tome, mora uzeti pod svoje, a ne prebaciti na jedinice lokalne samouprave, kao što u obrazloženju ovog zakona stoji da bi trebalo postojati. Ovim novostima u drugom čitanju, u ovom zakonu, posebno treba naglasiti na postupanje inspekcije i na mogućnost tajne kupnje. To je pohvalno i to je dobro. Međutim, ta internet trgovina je vrlo kompleksna stvar i s obzirom da su potrošači ima dostupnost
dostupni web shopovi i izvan Republike Hrvatske, te da su podložni raznim prevarama i slično, iziskuje specifična znanja i posvećenost inspektora koji će se baviti tim poslovima. Dakle, to je vrlo konkretan primjer one teze koju sam na početku rekla, dakle nemamo dovoljno vremena za edukaciju inspektora, zakon je već tu, treba se provoditi, trebalo je o tome misliti ranije, kao što trebamo sada misliti o tome što će se dogoditi kada će građani biti kao potrošači pred zidom i neće biti zaštićeni sa visokim cijenama energenata i hrane. Dakle, sada. Druga novost u ovom Zakonu o zaštiti potrošača koji je vrlo važna je edukacija učenika. U članku 140 govori se da smo potrošačko društvo s jačanjem utjecaja interneta i kupnje na daljinu, a osobito mladim generacijama bitno je pružiti osnovnu edukaciju i osnovna edukacija mora postojati u školi. Imamo svijetle primjere poput Savjeta za mladi iz Varaždinske županije s koje dolazim, gdje se ta edukacija i financijsko opismenjavanje pruža već nekoliko godina. Takve edukacije putem Savjeta mladih postoje već godinama, međutim ta edukacija treba postati sustavna i treba postojati i u školi. Dakle, govorimo o kurikulima, školskim kurikulima, pitanje je kako daleko je ministarstvo u tom dijelu odmaklo u ostvarivanju tih mogućnosti kako bi se educirani potrošači lakše borili sa drugačijim oblicima prodaje koji su pred nama. I na posljedku htjela bi se posebno osvrnuti na ono što internet platforme zapravo pružaju našim korisnicima već godinama, a zapravo je prostor koji nije obuhvaćen ni sa jednim zakonom. Dakle, to su platforme koje koriste javno dobro, javni prostor da komunikacija ide preko tog javnog prostora, a da taj javni prostor koji pripada svima je jedino komercijalno korišten putem platformi, a nismo ga zaštitili kao država. I mislim da bi o tome trebalo voditi računa, dakle svi veliki igrači od Googla, Facebooka i ostalih jednostavno naplaćuju ono što je naše, što je opće dobro. I u tom smislu mislim da Zakon o zaštiti potrošača mora biti uvod u razmišljanje što je naše i što je nama netko uzeo, a naplaćuje nam. I tu bi završila svoje izlaganje. Dakle, Omnibus direktive su implementirane u ovaj prijedlog zakona. On neće obuhvatiti sve, on je do nekih dionika vrlo nepravedan, kao što su udruge potrošača. Dakle, prebacuju se krivica na jedinice lokalne samouprave da riješe taj problem sa udrugama potrošača, a da ministarstvo pere obraz i njih, dakle, te iste udruge u nekim dijelovima financira. To je nedovoljno. Potrošači tim zakonom nisu dovoljno zaštićeni i potrebno je na tom polju učiniti više. A posebno zaštititi javni prostor koje koriste platforme kako bi komunicirale i na način da se u lokalnom restoranu naruči hrana, a za to morate platiti platformi kako bi to učinili. Hvala lijepo.